Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Točno je 9 sati i vrijeme za još jednu emisiju Gost dana, a ovog jutra. A ranije sam kroz program Trend Radija najavila zapravo o čemu ćemo razgovarati ovdje, a to je, to je hortikultura. Zapravo vjerojatno ste čuli kroz lokalne medije kako je tehnička direktorica tvrtke Zelenilo dobila sjajnu nagradu, njezino ime je Gordana Purgar, a ime nagrade je čovjek ključ uspjeha na danima hrvatskog turizma, upravo u kategoriji uređenja i održavanja okoliša. Gordana, nećete vjerovati, ali je tu. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste jutros? Pa evo ga, danas je malo tmurno i kišovito, ali ja se nadam da će se dan razvedriti i da ćemo mi uspjeti završiti sve naše obaveze koje smo danas planirali. Evo, ranije sam najavila zapravo koja je naša tema emisije, ja vam želim čestitati. Ova nagrada sasvim sigurno vam puno znači. Kako ste se osjećali kad ste uopće bili nominirani, a kamoli dobili nagradu? Pa hvala lijepo, evo ga, stvarno sam sretna i vesela zbog ove nagrade koju sam dobila, čovjek ključ uspjeha. Međutim, kao što uvijek naglašavam, tako i sada, jedan čovjek sam ne može ništa. Znači, kod nas u tvrtki uvijek je tim koji radi i na održavanju i na uređenju. Ovim putem se mogu zahvaliti direktorici turističke zajednice Marini Burić, koja me je kandidirala i koja je prepoznala našu suradnju dugogodišnju koju imamo sa turističkom zajednicom na održavanju našega grada. Tako da, evo ga, sve zahvale i njoj, jer bez njezine kandidature ne bi bilo ni ove nagrade. Mogu reći da sam bila stvarno iznenađena, jer ipak je to na nivou Hrvatske, znači na nivou Hrvatska turistička zajednica na nivou Hrvatske je odabrala, evo, naš grad, ja bih rekla, jer je to sve skupa, znači, pokrenulo se i iz te priče i evo, dobila sam tu nagradu nakon dugogodišnjeg rada. Evo, ja sam ipak radnik tvrtke Zelenilo 23 godine. Bravo. Koliko je zapravo hortikultura teška sama po sebi? Pa gledajte, teško je u tom smislu što svi misle da se dobro razumiju hortikulturu, znači svi vole nešto si saditi, uređivati, da pače, i to je jako pohvalno i dobro, da se naše okolišće, odnosno okućnice isto tako lijepo uređuju. Mi smo tu kao struka koja isto tako dijeli savjete i odrađuje taj posao na nivou grada i na javnim zelenim površinama. Struka je zahtjevna, treba puno znanja, treba puno ideja, treba puno kreacija. Ono što su nam, ja bih rekla, olakotne priče, a to što stvarno u tvrtki imamo kolegice sa dobrim idejama i kvalitetnim, a s druge strane tu je vremenske prilike koje se, evo, koje nas prate i klimatske promjene, štetnici, bolesti koji svakog dana sve više ih ima, novi su, svijet je otvoren i za znači za te dolaze nam i štetnici iz drugih udaljenih krajeva, Japana, Kine, znači u našem području oni eskaliraju i evo ga, dosta znači imamo problema, najveći primjer nam je šimšnjirov moljac koji nam, evo ga, uništava naš živice od šimšira, tu su dalje bolesti na tujama i mi se, znači, struka je vrlo izazovna i trebamo se prilagoditi i tome. Mi idemo na neki način zamjenskim sadnjama, znači biramo biljni materijal koji je za sada još dosta otporan, tako da se i na taj način borimo, s obzirom da zaštitna sredstva su dosta problematična i nema ih na tržištu, treba dosta istraživanja raditi, a to je ipak jedan manji obim zaštitnog sredstva koji se može kupiti. Nije to kao recimo poljoprivreda, kukuruz, pšenica, nešto što ide u velikim količinama, tako da i tu imamo problema na tržištu. Ima li nešto što ste uredili u našem gradu, na što ste ponosni baš onako jako? Pa ponosni smo jako, ajde, ja bih rekla, na kvalitetno održavanje prije svega, jer to zahtijeva stvarno jako puno truda naših radnika, kvalitetnih strojeva, tempiranje vremena u kvalitetnom održavanju. Znači, samo održavanje, ja bih rekla, od početka do kraja grada Karlovca i mjesnih odbora. Ono što je posebno nam
što je posebno primjetljivo, ja bih rekla, u gradu, a to su naši cvjetnjaci i izričito mogu reći naši rotori. Mislim da smo u Karlovcu prepoznatljivi po rotorima, ne samo u Karlovcu, nego i u cijeloj Hrvatskoj. Evo, kolege sa kojima dosta često komuniciramo, dobivamo pohvale. To je naš rotor prvi, ja bih rekla, kod Kauflanda, koji je bio prepoznatljiv, pa je sad, pa naš Leptir u Grabriku, pa rotor na Švarči i kao kruna svega, ja bih rekla, to je rotor u Radićevoj Rakovac, gdje smo stvarno, evo ga, puno truda uložili u njegovu realizaciju. Sasvim sigurno taj trud se isplatio, jer su svi nacionalni mediji prenijeli upravo rakovački rotor. Na kraju krajeva dobili ste pohvalu koja vam sigurno znači jako puno od kolege novinara gospodina Zorana Šprajca u RTL Direktu. Je li to zapravo motivacija za sve vas koji radite u Zelenilu? Da radite još bolje, još više? Tako je, to je posebna motivacija, znači ovako nešto prepoznatljivo stvarno je hvale vrijedno. Mi se nadamo da će Karlovac i dalje dobivati nove rotore, jer su oni i što se tiče prometa isto tako puno kvalitetniji, a isto tako ja se nadam da ćemo onda i sa našim idejama oplemeniti i druge dijelove grada, tako da stvarno budemo prepoznatljivi po prekrasnim rotorima. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo natrag. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Oh yeah. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Gospođa Purgar je još uvijek preko puta mene, što je dobro, jer smo tek načeli ovu našu današnju temu. Ima zapravo jedna stvar, vi radite iz Zelenila zapravo sve naše gradske manifestacije, ja ću se samo vratiti kratko malo u prošlost, a to je proslava ove godine novog koncepta Dana grada, dakle Zvijezdanog ljeta, gdje kod spomenika je bila jedna velika onako brojka 440 godina našeg grada za koju ste se upravo vi pobrinuli. Pa evo recimo konkretno kod takvih stvari, koliko je teško bilo naći uopće biljke s kojima ćete raditi da biste napravili jednu takvu brojku koja je velika na jednoj travnatoj površini. Pa gledajte, stvarno ono, ideja je bila odlična, moram reći, evo je tu pohvaliti našu direktoricu turističke zajednice koja također isto tako sa svojim idejama dosta toga nama pripomogne u uređenju i održavanju grada. Kolegica Ivanka je odradila skicu kako bi to sve skupa izgledalo i dogovorili smo se koje vrste cvijeća ćemo posaditi da ipak opstanu na tom kosom i vrlo zahtjevnom terenu. Možemo reći da smo uspjeli, evo ga, cvijeće je cvalo stvarno cijelu godinu i ja bih rekla da je to bila jedna čestitka našemu gradu za svoj 440. rođendan. Moram reći da je cvijeće proizvedeno u našem rasadniku. Evo tu pohvalujem i kolegicu Martinu koja stvarno brine o cvijeću i vrijedno uzgaja sa malim brojem djelatnika. Znači sve ono što u gradu mi posadimo na našim cvjetnjacima uzgojeno je u Zelenilu. Isto tako imamo i proizvodnju nešto grmlja i stabala, tako da evo ga, ono što možemo sa našim skromnim prostorom, ja bih rekla, mi stvarno, ja bih od malog napravimo puno. Mogu reći da je to najkvalitetnija priča, jer odmah, znači sa našeg terena, iz naših plastenika ili iz naših gredica, cvijeće dolazi u grad Karlovac na naše cvjetnjake. Evo ga, po kvaliteti i po bojama se vidi da je uzgoj uspješan, da su kreacije vrlo interesantne i evo ga, pohvale uvijek i našim kolegicama koje rade na sadnji, jer one to stvarno vrijedno sve srede i kvalitetno održavaju. Nije samo posaditi, znači ono što je bitno u hortikulturi, to je održavanje. Održavanje je nešto najvažnije. I zalijevanje, i okapanje, i prihrana, i pinciranje. Puno je toga truda da bi grad izgledao ovako kakav je. Moram vas pitati, postoje li možda u vašem timu kad se bavite kreacijama neke biljke koje posebno preferirate, s kojima vam je najlakše modelirati ih, koje možda malo manje zahtijevaju pažnje nego što zahtijevaju neke druge, u smislu toga da je duži period trajanja tih biljke, da
ta neka kreacija koju ste napravili što duže traje? Pa evo ga, mogu reći, a to se sad i vidi, ove godine smo napravili zamjensku sadnju nekih cvjetnjaka sa trajnim nasadima. Znači, naše korzo smo oplemenili sa ukrasnim travama i pokrivačima tla. Znači, ti pokrivači tla su mi nekako ovako dosta podatni, ja bih rekla, i za oblikovanje. Lijepo se razrastu, zatvore površinu, a površina je cijele godine intenzivna i zelena i u boji, imate i šatirane priče, tako da, evo, pokrivači tla, ja bih rekla, i ukrasne trave koje su sad postale hit i mi smo je dosta posadili u gradu, ljudi pitaju gdje možemo nabaviti, evo, kod nas u Zelenilu ima svega na raspolaganju, tako da i ono što vidite u gradu Karlovcu možete isto tako zasaditi u svojim okućnicama i kvalitetno će rasti, evo, to mogu reći. Uh-huh. Ajmo još malo pričati konkretno. Grad Karlovac je ove godine dobio još jedan muzej, to je Muzej Domovinskog rata na Turanj. Kako je Zelenilo sudjelovalo upravo u kreiranju tog muzeja? Evo, tako ću se izraziti. Pa, što se tiče Muzeja Domovinskog rata na Turnju, to je bila stvarno jedna vrlo zahtjevna priča, ja bih rekla. Projekt je odrađen, mislim da je 2A odradio projekt, međutim, sama realizacija projekta na terenu je bila onda na tvrtki Zelenilo. Konzervatori su rekli svoje mišljenje, dali svoje uvjete, a mi smo onda bili ti, ja bih rekla, stvarno moji radnici i dečki su bili inovativni na tom samom terenu. Mi smo ipak tvrtka koja se bavi održavanjem javnih zelenih površina. Tamo je bilo građevine, tamo je bilo limarije, tamo je bilo postava graničnika od lima. Vrlo, vrlo zahtjevna priča i ja bih rekla, u ono najžešćim uvjetima, po visokim temperaturama, dugi niz dana naši djelatnici su radili i odradili su, mislim, vrhunski posao. Možemo se ponositi stvarno kako izgleda okoliš muzeja na Turnju. Uh-huh. Što ste sve koristili za sami muzej? Pa sad, nije toliko bilo puno biljnog materijala. Ja bih rekla da je stvarno bilo jako zahtjevna priča. Postava graničnika, limenih graničnika oko samih eksponata. Eksponati su bili tamo, znači ispod je bio kamen. Trebalo je to sve ograničiti, posložiti, iskopati, postaviti, ponovno sve skupa poravnati samu zemlju, posijati travu. Vrlo, vrlo zahtjevna priča. Evo, ovako sad to izgleda možda lijepo, ali kad smo došli tamo, bilo je dosta problema, ali evo, uspješno smo stvarno odradili i vrlo smo ponosni na to. Što vas najviše veseli u vašem poslu? Jesu li to manifestacije, otvorenje nekakvih, evo, muzeja, nekih institucija, ili je to redovito održavanje? Pa ono što me veseli, to je u stvari povratna informacija naših sugrađana. Nešto, evo, to mi je, ja velim, uvijek je dobro i kritika i pohvala, jer to nas u stvari izgrađuje i na temelju toga mi onda pokušavamo popraviti, ja bih rekla, situaciju. Redovno održavanje je ono nešto što je nama uobičajeno. Je, tu uvijek treba malo pogledati sa drugog aspekta, pa vidjeti gdje treba i dodatno nešto odraditi, ali kad dobijete pohvalu od naših građana da je lijepo odrađeno nešto, da je lijepo zasađeno, da se dobro održava, da kvalitetno izgleda, eto, pa kad dođu nam i turisti pa se dive i ne mogu vjerovati da mi u gradu imamo tako lijepe parkove i sa ponosom možemo reći da smo grad u parku, tako da, evo, to je ono nešto što je nama pokretač, ja bih rekla, i pokretačka snaga da krenemo dalje i da budemo još bolji. Idemo još jednu kratku pauzu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas u trećem dijelu emisije Gost dana. Htjela bi se u ovom kratkom vremenu što nam je još ostalo dotaknuti ipak blagdana koji nam dolaze. Prvi pred vratinama nam je svakako blagdan svih svetih, 1.11. Koje mogućnosti građani imaju po pitanju tvrtke Zelenilo i što tvrtka Zelenilo u ovom trenutku danas radi upravo po pitanju tog blagdana? Pa evo ga, naša tvrtka, znači, kako imamo održavanje parkova, tako imamo i održavanje groblja, to je, znači, nama osnovna djelatnost, i 1.11. nam je osnovni datum za kojega
komu je sve podređeno. Znači, intenzivno se radi na održavanju i uređenju svih grobalja i isto tako u našem rasadniku i u cvjećari smo pripremili brojne aranžmane od umjetnog cvijeća, od živog cvijeća, lončanice, mačuhice, tretinčice, kamena zrnca. Znači sve ono što je potrebno za uređenje grobnih mjesta možete kupiti može se kupiti u našoj cvjećari na Dubovcu. Evo ga, tu smo se isto prilagodili našim sugrađanima da budemo što bliže grobljima, što bliže njihovim potrebama i da im omogućimo razne pogodnosti. Ono što je vrlo interesantno, a to je moguća dostava i uređenja grobnih mjesta, besplatna dostava aranžmana za sisvete, paljenje svijeća, sve se to kod nas može naručiti i mi to odradimo. Stvarno imamo vrlo interesantnu ponudu. Isto tako tu mogu reći da ono cvijeće koje koristimo u izradu aranžmana, proizvedeno je u našem rasadniku, znači friško je, svježe, stvarno kvaliteta je neupitna. Što se tiče dalje na grobljima, postoje jako puno, evo još je par dana do Sisveta, naši građani će vidjeti sve što smo odradili. Jedna velika novost, a to je izgradnja novog polja na groblju Jamadol, izgradnja staza na Dubovcu. Tu mogu reći da smo stvarno ponosni jer smo članovi Europske asocijacije starih znamenitih grobalja i puno radimo na tome da groblja budu stvarno i turistički proizvod našeg grada. Lijepu suradnju imamo sa vodičima turističkim i organiziraju se obilasci groblja i priča o znamenitim osobama grada Karlovca koja su tamo sahranjena i mislim da je to isto tako jedan doprinos turizmu grada Karlovca. Koliko su ljudi upoznati da vam se naši građani, da vam se mogu javiti evo, za ove usluge koje ste sve naveli? Čini mi se ipak da još uvijek nisu baš dovoljno. Pa i sama na kraju krajeva idem cvjećarki, a ne idem u zelenilo, ja to moram reći. Pa evo ga, mi jesmo dosta dostupni, dosta smo prisutni i u medijima, na našoj web stranici je isto toga dosta, imamo letke, evo ga, ono, dostupnost misli da je, ali još uvijek ljudi ne znaju, evo ga, mislim i ovim putem mi pozivamo, svakako dođite pogledati, nije uopće upitno da li će se nešto kupiti, bitno je da se vidi kako naše radnice rade i na koji način stvarno jednu modernu priču šire unutar grada. Moguće je, velim, i preko interneta se naručiti ili telefonskim pozivom, znači otvoreni smo za sve, samo trebamo se naviknuti da je to sve skupa dostupno u zelenilu. Moram još nešto priupitati. Kupuje velika većina nas i na Karlovačkom placu, pogotovo evo sada prigodne stvari za blagdan svih svetih. Pa kakav je omjer cijene? Je li se razlikuje jako? Moram vas to pitati, nemojte se ljutiti. Ma ne, da pače, evo ga, mogu reći da smo stvarno sa cijenom konkurentni. Normalno kod nas možete kupiti na rate, možete kupiti na sve kartice, možete imati obročno plaćanje. Znači i nije bitno da bude odmah keš. Cijene su tu negdje. Znači ne mogu reći niti da smo skupi, niti da smo najjeftiniji, ali kategorija srednja uvijek je tu dostupna. Ovisi normalno i o željama kupaca. Sve to ovisi. Možete kupiti za daleko skromniji iznos aranžman da bude lijepi, a možete i naručiti nešto što ekstra želite. Imamo i takvi kupaca. Evo, ostalo nam još jako malo vremena, nakon blagdana svih svetih stiže nam advent u Karlovcu, vi ćete se baviti naravno uređenjem našeg grada, što mislite promijeniti ove godine, jel možete nešto otkriti, jel znate možda već nešto sada? Pa evo ga, ono što mogu reći da stvarno, evo, mi smo svestrani, kod nas u zelenilu se stvarno radi puno toga, sve manifestacije u gradu Karlovcu koje jesu, mi smo tu suport, uvijek smo pripomoć ili na održavanju ili na čišćenju ili na uređenju ili na dostavi, tako isto i za advent. Znači naša tvrtka Kiti Grad stavlja ukrase na kandelabere i na postablima
i po tamo gdje treba, evo kako smo se dogovorili. Neke novitete i biti će noviteta, ali ja ne bi sada o tome, neka to ispričaju oni koji su zaduženi za organizaciju. Nekako mi je ipak, nekako mi se čini da najviše građani primjećuju u vrijeme tih božićnih blagdana kako nam je uređen grad. Ja ću samo dodati da smo napravili jednu malu anketu pa da svi nešto pričaju, da je jako malo područje grada osvjetljeno sa tim ukrasnim lampicama, možda bi bilo dobro da se malo proširi. Znamo svi da to košta, ali eto, možda je to baš u planu što ćete napraviti ove godine. Pa gledajte, dosta košta i nekako smo ipak skoncentrirani na prostor gdje ima najviše događanja. Ali uvijek postoji mogućnosti da se proširimo. Postoje, znači, gradski četvrti, mjesni odbori, postoje kakvar, postoji puno toga na koji način se može isfinancirati i osmisliti uređenje određenog dijela grada. Mi smo tu uvijek suport i svima smo pripomoć i odradit ćemo i odazvat ćemo se vrlo rado. Za kraj ove naše današnje emisije, ipak, htjeli vi to priznati ili ne, lijepo me gospođa Purgara opomenula da bi voljela da pričamo danas o timskom radu i o tvrtki Zelenilo, ali ona je ipak današnji moj gost i čovjek koji je dobio nagradu, veliko priznanje. Što biste vi za vrijeme svog radnog vijeka još htjeli napraviti, neku kreaciju možda koja vam je u glavi i čekate da se izrealizira? Pa ono što mi je nekako želja, a to je da probamo urediti naš ulaz u grad kvalitetnije. Sad, evo ga, polako niču i nove zgrade, polako dolazi i hotel je tamo uređen, tako da taj dio ulaza u grad sa brze ceste nekako nam je, ja bih rekla, meni problem i voljela bi da to bude drugačije i evo, trudit ću se i sa turističkom zajednicom i sa gradom Karlovcom da probamo osmisliti i kvalitetnije urediti baš taj naš ulaz, jer ljudi ga doživljavaju, grad Karlovac doživljavaju po ulazu u grad. Ovo u gradu je prekrasno, a taj ulaz, malo i željeznica, evo, ima tu dosta i bivša poslovna zona, mijenja se i nadam se da ćemo uspjeti taj dio kvalitetnije urediti. Možda neki putokazi od svijeća gdje mogu otići i potrošiti novce, to bi bilo idealno. Akvatika, muzi dovoljstva. Pa evo, imali smo ideju, evo sa gospođom Marinom stvarno mogu reći da imamo dobru suradnju. Htjeli smo sa plakatima, odnosno panoima, oslikati onaj zid uz željezničku stanicu, evo ga. Tako da bi ipak umjesto onog betona da bi se vidjele i akvatika i muzej turanj i parkovi Karlovca, da bi već samo taj s tim ulazom u grad se osjetilo što mi u gradu stvarno imamo. Evo ga, nadam se da ćemo uspjeti u tom. Nadam se i ja. Bravo, to je zapravo sjajna ideja jer ulažemo puno u turizam, ali dodat ću vam za vas koji ne znate da s tri lijepe nagrade ovjenčan je Karlovac zapravo na danima hrvatskog turizma. Sam grad Karlovac osvojio je odlično drugo mjesto u izboru kontinentalne destinacije. Hotel Korana Srakovčić dobio je posebnu nagradu za najbolji mali obiteljski hotel. I gospođa Furgar, koja je, kao što sam rekla na samom početku današnje emisije, dobila nagradu Čovjek ključ uspjeha u kategoriji uređenja i održavanja okoliša. Gospođo Furgar, bili ste sjajno društvo. Hvala. Vidi se da ste vrijedni, marljivi kao i svi ostali radnici tvrtke Zelenilo. Hvala vam lijepo što ste se odazvali mom pozivu. Hvala vama na pozivu. Za nas nije u sreći, od nas to ne postoje veći. Ako u pitanju je to što je između nas,